U hotelu Park Plaza Belvedere u Medulinu s radom je započela dvodnevna konferencija pod nazivom Primjena zakonodavstva o gospodarenju komunalnim otpadom, koju po drugi puta u okviru ovogodišnjeg Europskog Green Weeka organizira pulska tvrtka EcoAdria kao partner Europske komisije uz pokroviteljstvo Hrvatske udruge gradova. Tema ovogodišnjeg skupa je trenutno vrlo aktualna i važna za jedinice lokalne samouprave i komunalne tvrtke na području Hrvatske, a odnosi se na primjenu zakonodavstva o gospodarenju komunalnim otpadom u gradovima i općinama te komunalnim tvrtkama koje obavljaju uslugu prikupljanja komunalnog otpada. Konferencija bi trebala dati odgovore na jedan dio nejasnoća o načinu primjene postojeće zakonske regulative koja se odnosi na zakonitost odluka o načinu pružanja javne usluge prikupljanja miješanog i biorazgradivog komunalnog otpada i izrade cjenika te javne usluge. Naime, tumačenja Ministarstva zaštite okoliša, kako je pojasnila predstavnica tvrtke EcoAdria, su prilično zakašnjela, budući je Zakon o gospodarenju otpadom donesen prije 6 godina, a uredba prije 2 godine, što u nezavidnu poziciju dovodi komunalne tvrtke, građane, ali i jedinice lokalne samouprave. Cijela stvar je u financijama, znači dobra volja kod svih postoji, međutim Fond za zaštitu okoliša, odnosno Ministarstvo zaštite okoliša, trebali su već odavno raspisati neke natječaje vezane za financiranje sortirnica i financiranje kompostana, odnosno bioplinskih postrojenja ili što već. To nije napravljeno. Vrijeme curi, a bez kompostana ili bioplinskih postrojenja i bez sortirnica nitko, ne u Istri, nego u Hrvatskoj, ne može doći do tih ciljeva koji su zadani. Na obali su ciljeve jedino postigle Ponikve na otoku Krku, koje su prije nekoliko godina same uložile u sortirnicu i kompostanu. U Istarskoj županiji, unatoč manjkavosti sustava, dobre rezultate u odvajanju miješanog komunalnog i biorazgradivog otpada bilježe gradovi Umag, Labin i općina Medulin. Rezultati su više nego dobri. Dakle, na osnovu izvješća plana gospodarenja otpadom za 2018. prikupljeno je 6200 tona otpada, od čega nekih 2600 odvojeno prikupljenog otpada, što čini nekih 40% odvojeno prikupljenog otpada, što je zaista izvrstan rezultat. Evo, mogu pohvaliti zaista naše građane koji su jako dobro prihvatili sustav. I ono što je važno za reći je da kad smo napravili inventuru po našem planu gospodarenja otpada za 2018. godinu, ustvrdili smo, znači, da imamo prostora za smanjivanje cijene sa 1. svibnjom, jel da to je sad stupilo, znači ljudi kad dobiju prve račune u 6. mjesecu će biti 10% manji za cijenu minimalne javne usluge. Udruga gradova i grupacija Čistoće pri Hrvatskoj gospodarskoj komori intenzivno pregovaraju s Ministarstvom zaštite okoliša oko tumačenja navedene zakonske regulative i do kraja idućeg tjedna trebalo bi biti poznato što će to konkretno značiti za gradove i općine, a indirektno za građane. Više o ovoj temi donosimo u idućem izdanju Medulinske kronike u četvrtak 16. svibnja u 20:30.